U službi zaštite i spašavanja prijestolnice Cetinje danas je obilježen Međunarodni dan vatrogasaca uz prigodnu svečanost primopredaje donacije kompanije Vezuv Volcano u vrijednosti od 14.500 eura. Zamjenik gradonačelnika Miloš Mudreša zahvalio se ime prijestolnice Cetinje na vrijednoj donaciji opreme koja je, kako je istakao, odraz istinskih vrijednosti, velikodušnosti i predanosti pomaganju lokalnoj zajednici. Vatrogasci su naši heroji svakog dana, spremni da rizikuju svoje živote kako bi zaštitili nas, naše porodice i imovinu, a donacije opreme koje ste obezbjedili ne samo da će im pomoći da još bolje i sigurnije obavljaju svoj posao, već i da poboljšaju sigurnost cijele zajednice. Ovakva vrsta saradnje između kompanije i javnih službi predstavlja ključni element u razvijanju snažnijeg i ujedinjenog društva, a donacija kompanije Vezuv Volcano ne samo da pokazuje posvećenost zajednici, već i viziju za bolju budućnost. Iskazujući zadovoljstvo što današnja donacija dolazi na Međunarodni dan vatrogasaca, direktorica marketinga i korporativnih komunikacija Lena Bošković istakla je da kompanija Vezuv Volcano posebnu pažnju posvećuje društveno odgovornim projektima, te da današnja donacija službi zaštite i spašavanja prijestolnice Cetinje predstavlja još jednu potvrdu opredjeljenosti da budu društveno odgovorna kompanija i da pomažu zajednici u kojoj posluju. Mi smo svjesni situaciji svih izazova sa kojima se susreću i suočavaju pripadnici službe zaštite i spašavanja prijestolnice Cetinje, tako da smo mi odlučili da naša donacija bude usmjerena za nabavku 27 novih kompleta vatrogasne opreme za gašenje šumskih požara i požara u stambenim zonama. Mi vjerujemo da će ova današnja donacija dati jednu podršku prijestolnici Cetinje da se uspješnije suočava sa požarima, ako još sada znamo da dolazi požarna sezona, a pripadnicima službe zaštite i spašavanja će u mnogome pomoći da se što kvalitetnije i oni izbore sa požarima, gdje uvijek maksimum daju od sebe i to su i dokazali na mnogo primjera da su jako humani i da su jako hrabri. Na današnjoj svečanosti vatrogascima Dejanu Vukadinoviću i Radu Markoviću dodijeljene su plakete za nesebično zalaganje za razvoj i unapređenje rada službe zaštite i spašavanja prijestolnice Cetinje, koja će se od ove godine dodjeljivati na Međunarodni dan vatrogasaca istaknutim pojedincima ove humane profesije. Naša jedinica je jedna od najstarijih u Crnoj Gori koja postoji od 1882. godine. Decenijama unazad poznati smo po žrtvovanom radu, spremnosti da uvijek pomognemo i nesebično mogu reći da obavljamo jedan od najhumanijih, a najtežih poslova. On se zahvalio kompaniji Vezuv Volcano na opremi koja će doprinijeti još efikasnijem radu cijele službe, kao i prijestolnice Cetinje na nesebičnoj pomoći uz koju su nedavno renovirali vatrogasni dom i servisirali vozni park.